Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prigodom svečanošću u dvorani glazbene škole Veleučilište u Slavonskom Brodu obilježilo je početak akademske godine. Sada je to već 10. generacija studenata koja će visoku izobrazbu stjecati u ovoj ustanovi kroz koju je do sada prošlo 3200 studenata. Možda i posljednja koja se upisala na Veleučilište prije nego ono postane sastavni dio budućeg Slavonsko-brodskog sveučilišta. Svečani početak akademske godine bila je prilika da se najuspješnijima u prošloj godini uruče nagrade i priznanja. Dekan Josip Jukić studentima je poželio puno uspjeha u novoj akademskoj godini u želji da se u skoroj budućnosti počne rješavati i najveći problem studenata, održavanje nastave i ispita na više lokacija u gradu. Već sam više navrata napomenuo da smo mi zemljište naselja Andrije Hebranga dobili od grada i županije i još jedan put ja im osobno i u ime Veleučilišta zahvaljujem. Mi smo kao Veleučilište ishodili svu potrebnu dokumentaciju i ishodili građevinsku dozvolu. I ja se nadam da ćemo zajedničkim snagama danas, sutra kad budemo u Sveučilištu, moći pokrenuti izgradnju tog objekta. Veliki broj suradnika, prijatelja, novinara kao i članovi obitelji okupili su se jutros na komemoraciji za Željka Muževića. Riječ je o dugogodišnjem novinaru, kolumnistu, ratnom izvjestitelju koji je svojim radom ostavio neizbrisiv trag u povijesti slavonsko-brodskog novinarstva. Veliki doprinos dao je na Radio Brodu. Bio je novinar, ratni izvjestitelj te izvršni urednik Radio Broda. Izvještavao je i organizirao rad tada jedine radijske postaje u gradu za vrijeme Domovinskog rata, te obišao brojna ratišta diljem Hrvatske. Napisao je prvu knjigu o ratnim danima u Slavonskom Brodu pod nazivom Mars u Brodskom sazvježdju. Bio dugogodišnji suradnik tiskanih medija, Brodskog lista, Posavske Hrvatske, PH Sporta, a od 2000. godine pa sve do mirovine 2010. bio je voditelj dopisništva Jutarnjeg lista iz Slavonskog Broda. Posljednji ispraćaj legende brodskog novinarstva je danas u 13:30 na mjesnom groblju u Podvinju. Tužni smo, ali ispunjenih srca što smo u ovim zadnjim trenucima oproštaja prisjetili djelića onoga što si kroz život ostvario i vidjeli ga upravo onakvim kakav si bio. Vječiti pravedni borac, ali i zaljubljenik u život. Uvjeren sam da ćeš ostati u našim mislima i srcima zauvijek. Neka ti je laka hrvatska zemlja u kojoj danas polažemo tvoje tijelo. U destinaciju PPS Moja lijepa Slavonija kraj Save uključene su dvije županije, Brodsko-posavska i Vukovarsko-srijemska, tri grada, Slavonski Brod, Nova Gradiška i Županja, općine koje imaju, ali i one koje nemaju u svom sastavu turističke zajednice. Cilj umrežavanja PPS destinacija je razvijanje turizma u kontinentalnom dijelu Republike Hrvatske, kao i iskorištavanje resursa kroz cijelu godinu, odnosno i prije i poslije sezone. Upravo je u jednoj od tih destinacija provedeno studijsko putovanje i to u općini Cerna. Mjesto u Vukovarsko-srijemskoj županiji, bogatom povješću i prirodnim ljepotama, a koje je zbog svojih tokova i mostova prozvano Slavonskom Venecijom. Osim obilaska općine, Zološkog vrta, prekrasnog ribnjaka, crkve i pastoralnog doma, članovi destinacije održali su i zajedničku sjednicu koordinacijskog odbora i proizvodnih PPS timova. Danas smo dogovarali neke stvari što bi trebalo raditi i koje su aktivnosti koje nas čekaju. Tako da ima dosta toga za odraditi. Znači sad se već radi web portal, stranice i sve ono što je vrlo bitno za svaku od ovih članica da na kraju kraja to možemo prezentirati na tržištima koja su vrlo bitna za ovu našu destinaciju. Tu se prije svega misli na Austriju i Njemačku, ali mislimo i na Zagreb. A evo, jedna od prvih aktivnosti će biti posjeta sajmu u Kranju, sajam vina, gdje će naši vinari imati priliku ponuditi svoje proizvode i ja bih rekao nešto i zaraditi. Pred kraj prošlog mjeseca održana je sjednica Skupštine građanske inicijative Udruge za zaštitu okoliša i prirode. Prezentiran je novi zakon o udrugama i promjena u statutu građanske inicijative u duhu tog novog zakona. Ujedno je zatražena i promjena naziva udruge u Eko Integral za zaštitu okoliša i prirode, što je jednoglasno i usvojeno.
Djelatnost ove udruge je integralna zaštita okoliša kao i prirode u Slavonskom Brodu, ali i u cijeloj Brodsko-posavskoj županiji. Udruga je ujedno i pravni slijednik građanske inicijative za čisti zrak, a članom može postati svaka fizička i pravna osoba. Došli smo do saznanja da u ovom trenutku ne možemo se osloniti ni na gradsku, ni na županijsku upravu i moramo mi napraviti iskorak i taj iskorak je napravljen i formirana jedna udruga Eko Integral za zaštitu okoliša i prirode u funkciji zajednice za zaštitu okoliša i prirode. Kajakano klub Olimpik završio je s natjecanjima za ovogodišnju sezonu. Posljednje natjecanje održano je prošlog vikenda u poljskom gradu Bydgoszczy, u kojem je održan turnir olimpijskih nada. Tamo su nastupila tri člana iz Olimpika i to Monika Pleša te dva Alena, Nezić i Durak. Njima je ovo bilo prvo jedno takvo veliko natjecanje koje je neslužbeno svjetsko prvenstvo za mlađe kategorije. Među najmlađima na olimpijskim nadama bila je Monika Pleša koja je 2001. godište i koja se natjecala s godinu starijom konkurencijom. Ona je prvakinja Hrvatske i osvajačica kupa u svojoj kategoriji te je na 200 i 500 metara u Poljskoj ostvarila plasman u polufinale. U tako jakoj konkurenciji Alen Durok je u kajaku jednosjedu na 200 metara ušao u A finale u kojem je osvojio 8. mjesto. Osim u jednosjedu, Durak je u dvosjedu s Alenom Nezićem na 200 i 500 metara ušao u polufinale, jednako kao i u četvercu u kojem su uz njih dvojicu još bili Lenac i Andrić iz Hrvatske Kostajnice. Nisam se baš i nadao jer nisam se pripremao za K1, pripremali smo se za K2 negdje 2-3 mjeseca, ali pošto nismo veslali dovoljno kila, pa sam dodali 1-3 kile, pa nismo mogli toliko dobro ići kao što smo išli na treninzima i to. I vrijeme nam se dosta smanjilo, to jest povećalo, pa smo išli mnogo lošije, a kad sam sjeo u K1 bilo je ono dobro, pa sam ono išao koliko sam mogao i na kraju ušao u A finalu. Do kraja dana prevladavaće umjereno oblačno vrijeme. Vjetar slab i umjeren sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura zraka između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.